Dakle, čovjek koji je do jučer bio satrap i tiranin je izgubio izbore glatko. Dakle, bez šaptom ih je izgubio. Protivnik, baš protivnik, dakle, s kojim je bio vrlo antagoniziran, je ostvario ogromnu pobjedu. Znači da sustav funkcionira na toj razini. Ove druge stvari su intimne stvari i ne volim da bilo tko zabada nos izvana u Hrvatsku, pa tako to ne radim ni drugima. Imam u svojoj povijesti odnosa sa Orbanom negdje iz 2014. svoje osobno sudjelovanje, tad sam bio premijer gdje sam praktički agitirao za konkurenciju, za socijaliste, koji su kao moja politička obitelj, odavno ne vjerujem u te gluposti, tog nema u Europi. Na kraju sam zauzeo nekako životno iskustvo da se u te stvari uopće ne treba petljati i neka se svaka nacija i narod izabere kao je najbolje, a mi ćemo surađivati u Sloveniji, u Mađarskoj, ne. Dakle, to stvari nije stranka, to je jedan čovjek, Petar Mađar, koji zadnje 2 godine nastupa i dobio izbore. Ogromna odgovornost, ali sad ćemo ja to objašnjavati, to zna i bez mene. Dakle, Hvala. hvala. Hvala.